svakako most će insistirati dalje Sabor na toj temi. Mi insistiramo na toj temi zato što je ona bitna za građane. Zato što građani plaćaju tu struju. Zato što oni financiraju kroz svoju bruto plaću sve ove koji danas pljačkaju državu. Apsolutno svatko danas u državi tko je zaposlen, privatno ili u državnoj ili javnoj službi, 4,5 sata dnevno radi za sebe, 3,5 sata za državu. Kada to pretvorite u dnevno u novac, to vam je 200 do 300 kuna dnevno, puta 30 dana, puta 12 mjeseci, puta 4 godine, to vam izađe 60 tisuća eura ili pola milijuna kuna, koje apsolutno svaki zaposlenik minimalno uplati u iduće 4 godine. Onda građani toga trebaju biti svjesni. Ne dobivaju oni samo ono što dobivaju na računu svaki mjesec. Pola milijuna kuna daju na upravljanje nekome tko će voditi vladu. I onda kažu da eto nisu toliko zainteresirani da izađu na izbore. Ovi su itekako zainteresirani da ovi ne izađu na izbore. Jer mogu nastaviti manevrirati i pljačkati njihov novac. Pa eto, kada dođe novi dan, kada dođu novi izbori, neka oni i dalje budu nezainteresirani tko će upravljati s njihovih pola milijuna kuna. Ovi jako dobro znaju što će napraviti s njihovim novcem, barem tome svjedočimo zadnjih 6-7 godina.